pločice ti trebaju da se prebroji... Ovo je prava milenijska generacija. Zaboravite jednostavne igračke i kockice. U Lepoglavskom vrtiću hit je Robot Miki. Djeca uče osnove programiranja i robotike. Stavimo pločice da se pokreće... A bilo koje moramo staviti, crne su za iznenađenja. Zelena znači za ravno, naranđa se znači za da se okrene na lijevo, a crvena znači da se okrene na desno. Mali umovi brzo su usvojili pravila. Sa robotićem uče osnovno programiranje, znači na kontrolnu ploču stavljaju komande pomoću kojih se onda robot kreće. Njima je to bilo jako interesantno, pohvatali su odmah kod prvog doticaja s robotom, automatski su pohvatali komande i zavoljeli igru, tako da ih jednostavno ponekad moramo odvajati od igre. Dio je to projekta Lepoglavskog vrtića u kojem djeca savladavaju informatičko opismenjavanje već od najranijih dana. Mi ćemo ne samo potaknuti informatičku pismenost, nego će potaknuti cijeli razvoj, to je znači dječji, to socioemocionalni, spoznajni, govor. Ideja je moderna, no nažalost vrtićka infrastruktura je zastarjela te vapi za obnovom. Mi nemamo jaslične skupine, znači fali nam jedna skupina da bi mogli roditeljima omogućiti upis djece od godinu dana. Budući da su nam i to ravni krovovi, imamo problem s malim prokišnjavanjem, pa onda moramo nešto uvijek sanirati. No i to će uskoro biti riješeno. Kreće obnova i dogradnja vrijedna 8,5 milijuna kuna. 6 milijuna i 700 tisuća su europska sredstva. A to znači da ćemo izmijeniti kompletno krovište, da ćemo sanirati ravne terase i pretvoriti ih u jedan smještane kapacitete i naravno s jednom novom opremom ćemo taj zaista dječji vrtić napraviti još jednu ljepoticu na području grada Lepoglave. Zamijenit će se igračke rekviziti na dvorištu, a sljedeće godine će se graditi vrtić u Višnjici koji će pohađati 50 djece. Naravno, to sve koristimo sredstva iz fondova Europske unije. Ukupna investicija za ulaganje vrtića će biti oko 10 milijuna kuna, a samo kad velimo usporedbu da je grad Lepoglava prošle godine završio sa ukupnim proračunom od 12 milijuna kuna. Znači, cijeli jedan proračun ovog trenutka idemo planirati i ulagati u djecu. Nažalost, proteklih je godina dio mladih iz Lepoglave svoju budućnost potražio na zapadu, no u gradu se nadaju da će se taj trend okrenuti.